Poštovani gledatelji, dobra večer. On je predsjednik Europskog odbora za transplantaciju srca, predsjednik hrvatskog kardiološkog društva i potpredsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. usto je dugogodišnji predsjednik klinike za bolesti srca i krnih žila na zagrebačkom rebru. I na snimanje ove emisije došao je ravno sa klinike jer je i nakon svih tih titula još uvijek predani liječnik uvijek dostupan svojim pacijentima. Čas mi zadovoljstvo emisiju u svom filmu pozdraviti akademika Davora Miličića. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo profesor Miričić, kad sve stignete, hoće li vaše srce izdržati sve ove napore, sve ove angažmane? Za sada izdržava. Nadam se da će još neko vrijeme izdržati. A kako sve stignem? A to je dobro pitanje. E, trebate voliti to što radite, pa onda zapravo živite svoj posao. E, takav život je težak, ali je lijep. I ako se možete dobro organizirati, onda se to može. Može se svašta u životu. Nedavno jedna priča ponovno pokazala zapravo koliko smo došli daleko u dosezima u transplantaciji i uh -huh. kardiologiji. Naime, vaša dugogodišnja pacijentica koja ima transplantirano uh -huh. dakle, srce, koju vi pratite, rodila je zdravu djevojčicu. To je i u svjetskim razmjerima iznimno rijetko. Je, to su rijetki slučajevi i to je sigurno nešto što je na rubu mogućega posebno kad sve tako dobro ispadne uh -huh. riječ je o tome da se radi o iznimno hrabroj pacijentici ženi koja je oduvijek željela biti majkom pa onda budući da je godinama bolovala to nije mogla jer njezino srce to ne bi izdržalo onda je nakon niza godina postala kandidat za transplantaciju koja je uspješno obavljena i nekoliko godina nakon transplantacije Marija je zatrudnjala, pitala nas je naravno za dozvolu, onda smo mi ozbiljno o tome razmišljali, to smo razmotrili s ginekolozima koji su eksperti za taj dio ginekologije, odnosno porodništva i onda smo rekli Marija ako je takva želja kod tebe neutaživa i neumoljiva, onda ajmo zajedno u rizik i naravno da je to sve skupa bilo i stresno, i bilo je mnogo situacija koje se trebaju rješavati ad hoc, jer nema mnogo iskustava na tom području, ali eto to sve jako dobro završilo. I Marija je danas sretna majka prekrasne djevojčice. Kasnije ćemo malo u emisiji i vidjeti to. Dakle, to je više ovaj, poziv nego zanimanje. Ta. Apsolutno da. Ja uvijek kažem da u medicini nema radnog vremena, iako će me sindikati sada napasti, ali to jednostavno jest tako. Osim toga, vrlo dobar primjer medicine kao jedne od rijetkih profesija gdje mi vrlo često žrtvujemo svoje zdravlje, pa čak i život da bismo spasili ili izliječili ili liječili ili pomogli našem bolesniku. Dovoljno je samo reći da se veliki broj liječnika svakodnevno izlaže rengenskom zračenju, infektima raznim, u različitim kataklizmama, ratovima. Liječnici su ti koji su na prvim crtama izlače ranjenike, spašavaju ljude. To je dakle bit medicine. I to jest doista poziv, to nije profesija. Činjenica da je liječnicima jedan poseban status, međutim, taj status u društvu u našim glavama zahvaljujući činjenici da brinu o ljudskom životu, da su na neki način zadnja neka instanca koja o tome na neki način odlučuje i pomaže da, da čovjek zapravo zadrži zdravlje. Činjenica da se taj rad i to njihovo značenje ne valorizira u Hrvatskoj na adekvatan način. Svjedoci smo praktički egzodusa ovaj, liječnika iz Hrvatske. Šta je ključni razlog po vama? ovo što ste rekli ne valorizira se mislili ste vjerojatno materijalno se ne valorizira između ostalog da dakle to je jedno pitanje u medicini koje je stalno otvoreno i neki ljudi su zapravo zamislili sebe kao liječnike koji će se time što su liječnici obogatiti ja uvijek govorim studentima ako ste odabrali medicinu kao profesiju koja će vas obogatiti u materijalnom smislu onda ste potpuno pogriješili jer je medicina per definicionem nešto što mora biti neprofitno. Dakle, mi e, zarađujemo novac za naš život, ali e, to nije primarni cilj našega rada. Dakle, primarni cilj našega rada je pomaganje pacijentima. Naravno da mi za to moramo biti plaćeni i naravno da su e, plaće u Hrvatskoj, u hrvatskih liječnika, bitno manje nego što su to u zapadnoj i sjevernoj Europi i to je možda jedan od razloga zašto naši liječnici napuštaju domovinu iako se o tome može jako mnogo razgovarati s mnogo motrišta recimo vrlo često naši liječnici a ne samo oni nego mnogi u hrvatskom društvu zaboravljaju da mi zapravo imamo besplatno školovanje i mi možemo završiti bilo koji stupanj obrazovanja de facto besplatno ili uz minimalna ulaganja Naravno da koštaju stan, hrana i tako dalje, knjige. Ali redovni studenti ne plaćaju školarinu. Za razliku recimo u Americi tako gdje je takav studij koštao stotine tisuća dolara. To je životni projekt roditelja te djece. Ako žele da djeca završe nekakav studij, posebno neki elitni studij, onda je to zaista životni projekt. Kod nas još uvijek vi možete biti siromašno dijete, možete biti dobar učenik, nadaren i možete odabrati bilo koji studij, uključujući medicinu i zapravo vi to možete odstudirati uglavnom besplatno, nema plaćanja školarine. Prema tome, ako se mi svi u ovom društvu odričemo da bi naši studenti imali besplatno školovanje, besplatni studij, onda bi i ti i naši studenti i oni koji završe fakultete trebali osjećati, možda to danas zvuči patetično, ali neki dug prema domovini koja ih je školovala i prema svojim roditeljima i tako dalje, ali prema domovini i nije u hrvatskoj tako loše i nije u hrvatskoj medicini tako loše da bi trebalo a priori razmišljati o odlasku ukoliko se ovdje možete zaposliti i ukoliko ovdje možete ostvariti svoje profesionalne ciljeve. Većina liječnika zapravo u Hrvatskoj može ostvariti profesionalne ciljeve jer je hrvatska medicina u posljednjih 20 godina silno napredovala i ona se bitno ne razlikuje od medicine što se tiče kvalitete i obima usluga u razvijenim europskim zemljama. Prema tome, ja sam još i kao bivši dekan uvijek apelirao na uh, studente koje bih promovirao nakon šest godina studija da dobro razmisle uh, i da ostanu u Hrvatskoj jer Hrvatska treba liječnike i jer mm -hmm. kod nas nije tako loše. Naša medicina je doista možda najbolji dio našeg javnog sustava u Hrvatskoj. Ništa tako dobro ne funkcionira pored svih e, negativnosti i problema kao medicina. Vi u bilo koje doba dana i noći možete dobiti vrhunskog stručnjaka koji će vas operirati zbog smrtonosne bolesti, zbog puknuća aorte, koji će vam e, implantirati srčane premosnice, koji će vam riješiti kompliciranu situaciju u abdomenu, dakle u trbuhu, nekakvu akutnu da. situaciju. I to su doista vrhunski stručnjaci koji su dostupni 24 dana, sati, 7 dana u tjednu. I to isto zapravo naše sugrađane ništa ne košta. Da, Što isto to je... nije baš slučaj u nekim puno bogatijim zemljama. To je pitanje i vrijednosti na koji način e, mladi liječnici koji su diplomirali na početku svoje karijere vide svoj nekakav životni put ili na ovaj način da je to zapravo profesija koja je posvećena, koja radi za dobrobit drugog čovjeka. Sad je to već pitanje kako recimo neko gleda na, na to što mu je cilj. Ali kao što ste rekli, nije cilj obogatice. Tako je. Ali ovaj problem o kojem smo govorili ima i svoju drugu stranu. Aha. I nje moramo biti svjesni. Ako mladi ljudi prepoznaju da u jednoj sredini nema promicanja izvrsnosti, nema transparentnosti u zapošljavanju, nema pravičnosti, nema mogućnosti razvoja jer vas netko iz, iznad vas neopravdano koči. I ako oni vide da se u nekoj drugoj sredini, u Berlinu, Londonu, Parizu, no. Stokholmu, mogu razvijati sa svojim sposobnostima bitno bolje, neometani od nekih efemernih, ali za njih užasno teških problema, tada je zapravo legitimno da nastave graditi svoje karijere u inozemstvu. Dakle s jedne strane treba ih razumjeti, a s druge strane treba apelirati upravo ono što sam rekao, određeni dug prema domovini, prema društvu. To nije ništa e, staromodno, to nije ništa banalno, to je nešto što bi trebalo biti e, svojina svakoga intelektualca koji mora osjećati odgovornost prema sredini u kojoj se rodio, u kojoj je živio, u kojoj se školovao i koja mu je to zapravo i omogućila. Sad ćemo pogledati vaš CV koji je zaista uh, bogat. Vi ste došli do najviše akademske razine uh, potpredsjednice Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Šest godina ste bili uh, dekan na medicini pa mm. ćemo pogledati sve to skupa pa na nastavit ćemo razgovor. Da. želja za trudnoćem je bila velika i uh, na početku moje bolesti uh, je bilo prvo pitanje šta je sa trudnoćom i tu akademik Miličić je rekao srce ne bi izdržalo. Međutim kada sam dobila novo srce, kad je uh, nakon transplantacije, kada je sve bilo dobro, opet sam se obratila akademiku Miličiću i pitala šta misli o toj soluciji. Prvo je bilo onako malo uh, jer možemo još malo pričekati, međutim moje godine to baš e, ne dopuštaju i oni su e, imali konzili, e, savjetovali su se sa stručnjacima vani i akademik e, Miličić je odobrio trudnoću uz promjenu e, lijekova i cijeli kardiološki tim je sudjelovao naravno u tome i bez njihove potpore i suradnje ne bi bilo ni tome danas. tu se radi o jednoj briljantnoj karijeri znanstvenika i stručnjaka i mora se e, reći također da akademik miličić e, potječe iz poznate liječničke obitelji on je e, čovjek koji u stvari ne radi da bi od toga živio nego on živi da bi radio ali u tome nalazi svoje ispunjenje e, e, i svoju sreću, jer je on u stvari zaljubljenik svog poziva i kardiologije. Davora nema onih riječi koje često čujemo, a to je ne, neću, ne znam, ne mogu. Kod njega samo postoji da, hoću, mogu, dobro. Evo, takav je on i tako funkcionira kao liječnik. hrvatska ima odličnih profesora i kardiologa i imala je odlični predsjednika Hrvatskog kardiološkog društva, ali niko nije učinio za hrvatsku kardiologiju, za Hrvatsko kardiološko društvo za njegov ugled i u domovini i u svijetu više od Davora Miličića. Akademik Miličić je jedna predivna osoba i kroz ovih 20 godina mogu samo najljepše riječi reći o njemu. E, prošli smo skup, puno toga skupa i uvijek je bio potpora i e, u svakom trenutku ste mogli doći do njega. Za bilo kakvu informaciju, e, ostavio je broj mobitela, znači uvijek sam e, mogla stupiti u kontakt i dobiti pravovremenu informaciju. Treba naglasiti da je bio voditelj e, izrade e, Strategije Akademije i tu je jedan vrlo važan dokument Akademije i tu se je posebno istakao. Akademik Miličić je zaista jedna osoba koja je do sada pokazala, a i u buduće će vjerojatno pokazati liderske sposobnosti i vrlo je važna i za hrvatsku medicinu i za hrvatsku znanost, ja bih rekao i za hrvatsku akademiju. Evo, vidjeli smo zaista jedna karijera par excellence. Zahvaljujući zapravo i vama, kao i mnogim vašim kolegama, Hrvatska transplantacija srca i kardiologija je na jednom izuzetnom nivou. Koliko osoba danas u Hrvatskoj čeka transplantaciju? I koliko je zapravo komplicirana ta procedura? I ko su sve kandidati? Da, to je variabilno. Tako, ja mislim da u Hrvatskoj trenutno čeka na transplantaciju četrdesetak bolesnika. Jednim dijelom to su bolesnici koji se liječe i kontroliraju na KBC u Zagreb, dakle na Rebru a postoji i druga bolnica u Hrvatskoj to je klinička bolnica Dubrava koja također ima transplantacijski program tako da ja mislim da je trenutno na listi negdje 40 bolesnika to nije nacionalna lista to je lista uh, Eurotransplanta jer smo mi od 2007. godine članica Eurotransplanta i ta znači uh, organizacija međunarodna uh, jest nešto što nama omogućuje bolju logistiku u cijelom tom postupanju i omogućuje nam e, veći probir potencijalnih donorskih organa, a mi smo kao Hrvatska iznimno aktivni u, doni, od, u doniranju organa i to je jedan od razloga zašto smo i među vodećim zemljama u presadbama organa zato što imamo odličan. To je razrađen kako sustav... to objašnjavate, recimo tu svijest ljudi o potrebi doniranja organa oni koji su se time bavili na kraju su polučili uspjeh nakon niza godina jer su apelirali na voditelje intenzivnih jedinica diljem hrvatske da identificiraju potencijalne donore organa uh -huh. jer se u mnogim zemljama događa i kod nas se prije događalo da se jednostavno ljudima ne da baviti se tim vrlo teškim mukotrpnim dijelom intenzivne medicine imate potencijalnog donora dakle osobu koja je doživjela moždanu smrt a može donirati organe kao što su srce jetra pluća bubreg i naravno da je zato potreban određen postupak koji kreće prvo s identifikacijom potencijalnih donora a zatim osim medicinskog dijela ima i vrlo težak komunikacijski dio uh -huh. koji e, implicira e, razgovor s obitelji onoga koji je smrtno bolestan on, onoga koji je doživio moždanu smrt ta obitelj daje onda privolu najčešće nije to lako ja se uvijek divim e, anesteziolozima intenzivistima koji se bave tim dijelom posla i ako se taj sustav tako razradi i ako se apelira uh -huh. na e, savjest i etičnost onih koji bi takve donore trebali prepoznavati jer time spašavaju druge živote time mrtvi spašavaju žive onda takav sustav počinje funkcionirati i mi zaista u hrvatskoj moramo biti na to ponosni uh -huh. međutim hrvatska je zemlja visokog kardiovaskularnog rizika bolesti srca su zapravo vodeći uzrok bolesti u hrvatskoj zašto je to tako zašto smo zapravo u tom neslavnom i čak i vrhu evropske ljestvice. Srećno više nismo u vrhu. Uh -huh. uh, kardiovaskularne bolesti su vodeći uzrok smrti u većini svijeta. I Dakle, Hrvatska tu ne predstavlja nikakvu iznimku. Iznimku predstavljaju najrazvijenije zemlje Europe, kao što je recimo Finska, Švedska, uh -huh. kao što je Francuska, gdje je smrtnost od kardiovaskularne bolesti na drugome mjestu, a zato što je ona relativno niska, onda su na prvom mjestu ondje zločudne bolesti, ja? zato što se e, postiglo jako mnogo radeći sustavno na kardiovaskularnoj prevenciji. U Hrvatskoj smo mi negdje na sredini, dakle ako gledate kartu Europe onako kako je definira Svjetska zdravstvena organizacija, a to je dosta veliki teritorij, onda vam je gradijent smrtnosti od kardiovaskularnih bolesti recimo 100 na 100 tisuća u Francuskoj, pa oko 600 i više u zemljama, na 100 tisuća u zemljama bivšeg Sovjetskog savjeza. Ali to je dramatična razlika. Dramatična razlika. Hrvatska 100, je 100, tu negdje, ovdje 600. Tako je. U Hrvatskoj je to negdje oko 300. Na znači što tome, je točnije to gore? Pa otprilike tako. A da. zašto? Pa zato što uh, ljudi žive nezdravije. Dakle, u Hrvatskoj još jako mnogo ljudi puši, Pušenje je grozna navika koja ima 50-postotni letalitet. Dakle, 50% ljudi koji puši, koji puše umiru od posljedica pušenja. Onda su vam tu još hipertenzija, pa nekretanje, pa kasno otkrivanje i loše liječenje šećerne bolesti, ignoriranje povišenih masnoća u krvi. Dakle, ti neki jednostavni parametri koji se zdravstvenim prosvjećivanjem i boljim sustavnim periodičkim pregledima i onda liječenjem i otklanjanjem rizičnih čimbenika. Sve se to može ovaj, puno bolje nego što je to u Hrvatskoj i onda to na dugi rok značajno smanjuje kardiovaskularni pobol i smrtnost. Ali, dakle, ne trebamo biti jako pesimistični. U Hrvatskoj u posljednjih deset godina kardiovaskularna smrtnost spala desetak posto. Ona je bila prije deset godina oko 55 ili nešto više posto. Sada je 46 ili sa tendencijom danjeg pada. Uh -huh. Nadamo se da će za prošlu godinu ona biti još i manja. Ali možda nije za uzred spomenuti, a to se često zanemaruje, da su žene jednako tako urožene kao i muškarci i da recimo u Hrvatskoj od kardiovaskularnih bolesti umire, rekli smo, 45-46% opće populacije, ali kad se gleda žene, onda je to 50% smrtnost u žena, a u muškaraca je 40%. Dakle, žene još u većem postotku umiru od bolesti srca i krvnih žila, možda zato što dulje žive, pa onda naravno uh, u toj poznoj dobi nadoknade ono što uh, čega nije bilo dok su bile mlađe. U muškaraca kardiovaskularne bolesti počinju u pravilu 10 godina prije nego u žena. Uh -huh. Dobro, da. E, koliko dugujemo e, genima a koliko načinu života? To je, biste, kako bi e, vi pozicionirali recimo, ishranu, nekretanje, genetsku predispoziciju? A to je individualno. Vi imate neke bolesti koje su izrazito genetski predisponirane. Vi znate da u nekim obiteljima postoji e, karcinom dojke, recimo, i često se vidi po ženskoj lozi da u nekim obiteljima se doista pojavljuje karcinom dojke kao česta bolest, dok općenito govoreći to i nije tako česta bolest, od nje umire 3% žena, 50% ih umire od srca. U kardiologiji isto tako postoje preuranjene srčane smrti i preuranjena oboljevanja od bolesti srca i to su uglavnom osobe koje su uh, genetski opterećene. Okay. Mi danas poznamo da postoji, znamo da postoji takozvana familjarna hiperlipoproteinemija, dakle da u nekih obitelji postoji uh, nasljeđena bolest koja uh, ima uh, poremećaj metabolizma lipida. Ti uh, lipidi, posebno onaj loš kolesterol koji je preduvjet ateroskleroze u takvih osoba višestruko povećan i te osobe ako su homozi goti dakle ako su to naslijedili i od oca i od majke poboljevaju i odumiju od kardiovaskularnih bolesti već u dobiju od 30 godina, a ako su heterozigoti, dakle ako su naslijedili samo od jednog roditelja, onda se kod njih javljaju takve grozne bolesti kao što je infarkt miokarda, moždani udar, nekakve periferne arterijske bolesti u dobiju od 50 godina, 45 godine i tako dalje, što je daleko to daleko Dakle, sve može predvidjeti. To... to se može predvidjeti, a danas, danas je dobro što se te bolesti mogu učinkovito i liječiti. Naravno da genetska predispozicija jest nešto što je važno, ali za mali broj relativno mali broj onih koji oboljevaju od kardiovaskularnih bolesti. Mnogo je veći broj onih koji i nemaju neku genetsku predispoziciju, ali žive nezdravo, puše, debeli su, ne kreću se, ne liječe hipertenziju, ne prepoznaju ne liječe šećernu bolest i kad se ti rizični čimbenici Uh, nagomilaju, onda se ne radi o zbrajanju njihovom, nego se radi o njihovom multipliciranju. I mi koji radimo u kardiologiji iz dana u dan, posebno u ovoj kliničkoj kardiologiji, ja radim i u koronarnoj jedinici, mladi ljudi koji dolaze k nama s infarktima, to su 90% pušači, to su ljudi koji imaju nagomilane rizične čimbenike, da, neki od njih imaju i tu obiteljsku predispoziciju, ali neki i nemaju. Dakle, obiteljska predispozicija jest važna, ali je mnogo važnija, ja bih rekao, za veliku većinu potencijalnih kardioloških bolesnika suzbijanje, rano prepoznavanje, suzbijanje i liječenje ovih osnovnih čimbenika rizika koje sam naveo. Ljudi vole reći da im je zdravlje najvažnije u životu. Kad pitate mm -hmm. ljude na cesti, da po prioritetima poslože šta je važno, svak će prvo reći zdravlje. Za novu godinu svi si žele dobro zdravlje, zdravlje. A interesantno je koliko ljudi zapravo ne razmišljaju o svom vlastnom zdravlju i načinu na koji ga zapravo održavaju. Kako to tumačite tu na neki način taj nedostatak svijesti šta treba raditi, kako se treba ponašati? To je s jedne strane prirodno, jer kad ste vi zdravi, vi se osjećate dobro i vi zdravlje podrazumijevate nešto što imate samo po sebi. I naravno da onda zanemarujete e, sve ono što čini zdrav život, a kažu u šali da sve ono što je zdravo nije dobro, nije ugodno i tako dalje. I zato je tu ključ u zdravstvenom prosvjećivanju. Znači, e, zdravstveni odgoj bi trebao biti dio opće kulture i ljudi bi trebali od malena shvatiti da u velikoj mjeri svoje vlastito zdravlje, ne samo zdravlje svoga srca, drže u vlastitim rukama. Kad uzmemo u obzir tu nekakvu genetsku sklonost, rekao sam, ona je puno manje bitna za većinu ljudi od načina života i zato je zdravstveno posjećivanje silno važno i zato mi kardiolozi vrlo često bivamo dosadni našim građanima, a moramo nastupati u javnosti i moramo promicati te prevencijske ideje koje su dobro poznate, ali nikad dosta upozoravanja. I možda smo ipak nešto uspjeli, jer nije mortalitet u Hrvatskoj pao od kardiovaskularnih bolesti za 10% u 10 godina samo zahvaljujući napretku kardiologije, s jedne strane jest, ali on zapravo opada u većoj mjeri upravo promjenom životnog stila i usvajanjem zdravih životnih navika. Što vi kad nam dođe recimo pacijent po 10. godinama sa 50 kila viška i sa problemima srčanim šta, šta mu možete reći kako mu možete uopće pomoći Je li svjestan koliko je zapravo na neki način on samim svojim životom ovaj, isprovocirao je te gobe? mi nastojimo osvijestiti u njima činjenicu da su u velikoj mjeri oni krivi za svoje loše zdravlje ali nikada pacijenta ne treba kažnjavati dakle on je takav kakav jest e, i to što je on pretio i to što je on pušio i tako dalje to iako o tome postoje različita mišljenja i neka osiguranja u inozemstvu sankcioniraju takve pacijente ja mislim da to nije dobro uh -huh. da su bolesni ljudi nešto što je predmet našeg svakodnevnog bavljenja i što je predmet našeg posvećenja kao liječnika i da mi svakom pacijentu trebamo pristupati individualno i da trebamo uložiti sve svoje komunikacijske napore i sva svoja znanja da njegov život promijenimo na bolje. S njim treba ili s njome treba raditi. Dakle nije dovoljno samo napraviti dijagnostiku, nije dovoljno samo propisati terapiju, nije dovoljno samo obaviti uspješnu operaciju, nego je potrebna i komunikacija, jer ono što ja često volim ponavljati, za modernu medicinu i moderno liječenje je potrebno partnerstvo, partnerstvo između liječnika i svih onih koji su u njegovom timu. S jedne strane i bolesnika koji mora aktivno raditi na svojem zdravlju, koji mora razumijeti sve ono što mi njima priopćavamo. Mi moramo biti jasni, mi se moramo prilagoditi različitim obrazovnim i kognitivnim mogućnostima naših bolesnika, nikoga nikada ne pocijenjivati i tada će i uspjesi našeg liječenja biti bolji. I tada će nas i pacijenti slušati i slijediti i to se može. Međutim, neminovno u tom poslu gdje se borite za ljudsko zdravlje, gdje se borite za život i smrt je dio svakodnevice. Postoje situacije gdje ste kao liječnik unatoč svemu nemoćni. Kako se nosite s takvim situacijama? Recimo kada morate priopćiti pogubnu diagnozu, odnosno kada je evo, već sve gotovo? E, to je teško i e, u medicini srećom ima specijalizacija gdje to ne morate činiti i recimo na promocijama doktora medicine prije dodjele diplome uvijek sam volio govoriti tim mladim budućim liječnicima morate jako dobro razmisliti koju struku birate i onda usput morate paziti tko će vam biti šef da vas ne uništi A, moja struka je takva da se neminovno susrećem sa smrću jer vrlo često radim sa pacijentima koji su ili neposredno životno ugroženi ili su na neki dulji ili kraći rok životno ugroženi jer je srce vitalni organ. Tako da smrt ne možete izbjeći u tom poslu i vrlo je teško i nakon toliko dugo godina rada priopćiti i obitelji da se radi o beznadnoj situaciji i naravno bolesniku gdje treba brusiti opet svoje komunikacijske sposobnosti tako da se ne rasplaćete, tako da se ne raspadnete emocionalno, tako da možete suditi i liječiti hladnom glavom i rukama koje se ne tresu, a s druge strane da nikada ne izgubite empatiju, suosjećajnost. Jer jedno i drugo je ono što je kondicio sine qua non za dobrog liječnika. To je teško. To zahtjeva rad na sebi, to zahtjeva neprestano razmišljanje. Dogodi vam se da, recimo, nakon nekakvog dežurstva, neprospavane noći, u intenzivnoj jedinici izgubite jednog ili dva pacijenta. Oni umru. I sad vi nakon toga morate moći normalno funkcionirati dalje u svojem poslu, onda morate napustiti bolnicu, kliniku i morate normalno funkcionirati u društvu. Morate normalno funkcionirati u svojoj obitelji i morate nastaviti uh -huh. tako gurati taj vaš Kako vraćate kamen. tu. Je ne, mislim kad se dogodi tako smrt na očigled, kako vraćate to samo pouzdanje da ponovo možete se nositi sa tim teškim dijagnozama, da ponovo možete sa svojim znanjem prilaziti novim pacijentima kad imate i takve ishode? Prvo, moramo biti svjesni da mi, doktori da liječnici nisu bogovi i da je smrt dio života i da se ona ne može kad kada izbjeći mi moramo biti sigurni da smo u datim okolnostima učinili sve najbolje po svojem znanju i svojoj savjesti za bolesnika i onda nas to može utješiti onda nam to rastereti savjest onda znamo da smo učinili sve što smo mogli i ponavljam, dakle, naša taština pada u ponor onim trenutkom kad spoznamo da mi nismo bogovi. I zato moramo biti smjerni pred onim što radimo, smjerni pred našim bolesnicima, smjerni pred time što uh, znanja u medicini nisu apsolutna, da se ona mijenjaju, čak da je istina u medicini je prije deset godina bila jedna, danas je druga, Trebamo raditi da medicina bude sve bolja i bolja. Dakle, to je jedno filozofsko pitanje. Mm -hmm. Trebate na sebi raditi da biste to sve mogli izdržati. A o tome treba razmišljati. Ima nekih koji ne žele o tome razmišljati, pa onda emocionalno otupe ili, kao što sam rekao, puknu. Mhm. Mm e, recimo, o, po zakonu je liječnik obavezan reći istinu je li tako, pacijentu. Mm -hmm. Međutim, e, Često, često se dvoji oko toga e, ponekad se ostavlja i lažna nada e, jer na kraju krajeva čuda se ipak događaju i to se, i to se doga događaju se i neka čudesna recimo to tako izlječenja kad su da. šanse bile nikakve pa je sve dobro završilo mislim svjedoci smo i takvih priča e, koji je vaš pristup kad recimo morate tako pacijentu koji ima dosta onako tešku dijagnozu kako vi recimo ostavljate li prostora za možda ipak neki čudesni obrat mi liječimo jako puno teških bolesnika koji su jako složeno bolesni i vrlo često se odlučujemo na neke drastične poteze na agresivno liječenje naravno u dogovoru s pacijentom i s obitelji upravo stoga što procjenjujemo da postoji šansa i da se vrijedi potruditi i da vrijedi uložiti uh, velike napore pa i velika sredstva da bi se takvog pacijenta koji je jako teško bolestan moglo spasiti. Uh, neke vrlo ugledne kuće u svijetu bježe od takvih bolesnika jer si ne žele kvariti prosjeke, preživljavanja. Uh -huh. Mi kad kada idemo malo hrabrije, jer nas to toliko uh, ne uh, opterećuje, iako je to isto tako bitno ali vi morate moći prepoznati one bolesnike kod kojih agresivno aktivno liječenje neće donijeti sigurno neće donijeti nikakav rezultat i da će oni zapravo patiti a vi imate najbolju namjeru da ih spasite jer su jednostavno previše bolesni postoji terminalna bolest u bolesnika koji nije terminalno bolestan takve bolesnike treba prepoznati i onda ih liječiti svim mogućim metodama, svim mogućim Koliko sredstvima. Koliko je važan pacijent i njegov duh u tome svemu? E, važan je, u velikoj mjeri je važan, ali postoje određena stanja u kojima se pacijentu aktivno ne može pomoći. Tada postoji ono što se zove palijativno liječenje, koje isto tako zahtijeva veliku stručnost, koje zahtijeva veliku empatiju, koje zahtijeva veliku posvećenost, jer mi nikada ne prestajemo s liječenjem. Mi samo u jednom trenutku e, prelomimo činjenicu da se na dugi rok bolesniku ne može spasiti život, da je on smrtno bolestan i da sve ono što ćemo mi poduzimati će zapravo nepotrebno produljiti njegove patnje. Uh -huh. Nije to lako. To su kad, kad, to ima tu mnogo sive zone i zato e, se takve odluke donose timski, donose se konziljarno, donose se vrlo, vrlo pomno s time što uh, mi imamo stav da ako postoji i najmanja nada da se ne odustaje. Dakle, dok od nade ima, dakle. preokret se. Može Jer čuda se, da. čuda se događaju. Čuda se događaju i kad kad oni koji su jako, jako bolesni i koji su uh, gotovo sigurno osuđeni na smrt uh, prežive, posebno ako su mladi, i ako prethodno nisu bili jako potrošeni nekim bolestima uh -huh. ili ako nisu jednostavno ušli u terminalnu fazu bolesti organizma kao cijeli. Evo dobar trenutak da pogledamo uh, našu rubriku dvogled nešto neformalnije uh, o vama. Uh -huh. Vaši uh -huh. prijatelji su sudjelovali pa da vidimo i nekakvu drugu stranu uh, akademika. Dabar, Davora sam upoznao prije 48 godina, vjerovali ili ne. Kad smo krenuli u peti razred osnovne škole u Laginjenoj ulici, odmah se vidjelo da je iznimno inteligentan da lako uči i kad je trebalo organizirati neke razredne štrajkove, uvijek je bio za. Zajedničko nam je bilo i to što ni on ni ja nismo voljeli tjelesni. Nismo voljeli igrati nogomet i u gimnaziji smo rado bježali u prostoriju za veslanje. Dobro sam upoznala na jednom simpoziju prije puno godina. Fascinantno je bilo zapravo koliko zna i s kojom lakoćom odgovara na sva postavljena pitanja i s kojom lakoćom postavlja pitanja kako komunicira. I kao čovjek i kao lječnik je topao, human, pristupačan, otvoren, požrtovan. Mene bi jako iznenadilo da on nije postao vrhunski stručnjak u svome poslu. Meni bi jako iznenadilo da se on, recimo, uzoholio, međutim, ništa od toga. Stalno iznenađuje sa tom svom ležernošću, jednostavnošću, toplinom, pristupačnošću. Kad čujem ime Davor, na pamet mi pada ahilej Latinski, Grčki, Horacije. To me asocira na staroslavenskog boga Rata, a ima i mač. Znači, nema predaje da je životinja bio bi lav. Davor bi uvijek jedino i samo bio čovjek. Nije <laughs> se vas zeznuo. <da> <laughs> Njegova najveća vrlina je vjernost, temeljitost i marljivost. Nenametljiva lakoća postizanja ciljeva. A mane nisam uspio upoznati, žao mi je. Njegova najveća mana je ustrajnost i marljivost. Ja mislim da je njegovo najveće profesionalno postignuće to što je Hrvatsko kardiološko društvo uveo u Europsko kardiološko društvo puno prije nego što je Hrvatska ušla u Europsku uniju. U Hrvatskoj je u zadnjih nekoliko godina stopa smrtnosti od srčanog infarkta pala s 25 na samo 4%. Srce je za Davora život. Srce je za Davora životni izazov da može izmisliti lijek protiv samo jedne bolesti. Ta bi se bolest zvala ljudska zloba, sitničavost i glupost. Bilo bi to protiv nereda ili nerada. Ne podnosi lijenost i površnost. Mediokritete. Davorovo dalmatinsko porijeklo dolazi do izražaja kod pjesme i kod broda. On s velikom strašću govori o moru, o svome hvaru, da ide napusti otok, sa sobom bi uzeo mrežu. On sa sobom najvjerojatnije ne bi uzeo ništa. Zato što sve ima u svojoj glavi. Kad bi mogao popiti kavu sa bilo kojom osobom na svijetu... Možda bi takva osoba bio Leonardo da Vinci. Bio bi to Leonardo da Vinci. Ja bi volila s njim popiti kavu. <laughs> možda bi me <laughs> Vjerojatno bi razgovarali o tome kako je Leonardo uspio sve te svoje silne interese strpati u 24 sata. Za 10 godina vidim ga aktivnog i još aktivnijeg. Ne bih se začudio da ga vidim na mjestu predsjednika Hrvatske akademije, ali sasvim sigurno vidjet ću ga na 50. obljetnici mature. Davor je definitivno u svom filmu. Njegov film bi se možda mogao zvati kardiologija. Taj film se zove Čuvar srca. Ha, ko bi ga glumio? Možda Vanja Drah? Leonardo DiCaprio. Posljednja rečenica bila bi, vidimo se u sljedećem filmu. Posljednja rečenica u filmu bi bila, može. Evo, čuli smo uh, vaše dugogodišnje prijatelje pa i suradnike. Uh, koje imate, recimo, još uh, osim medicine gdje ste izvrsni, postoje li neki još dio, uh, nešto što vas ono neki put kojim ste možda htjeli ići a niste otišli nešto što radite kao neki svoj hobi kao neki odmak od svega da možda vam zvuči čudno ali uh, osim medicine ja sam ozbiljno razmišljao o studiju glume na kazališnoj akademiji uh, završio sam klasičnu gimnaziju u zagrebu i tamo smo imali to je dosta poznato u zagrebu dramsku sekciju i svake godine bismo uh, na kraju godine u gaveli održali jednu antičku tragediju i ja sam od prvog do četvrtog razreda uvijek nosio glavne muške uloge i tako volio sam nastupati u kazalištu volio sam recitirati volio sam čitati različite tekstove javno i to mi je dosta dobro išlo bio sam nagrađen Goranovom nagradom Sjajno. i tako i to sam ozbiljno sam razmišljao o glumi ali onda je prevagnula nekako medicina. Ja sam od uvijek u dubini duše znao da ću se baviti medicinom, a ovo ostalo je sve bilo tako malo, samo zavaravanje. Zašto baš kardiologija? Ja nisam od onih koji su išli na medicinu isključivo usmjereni e, prema jednome, prema jednoj struci. Ja sam išao u medicinu, opet sam malo filozofirao zašto, pa zato što je intelektualno vrlo izazovna, zato što je to... E, i humanistička struka i prirodoslovna struka zato što je jako široka možete se baviti od molekularne biologije do psihoanalize javnog zdravstva dakle ogroman dijapazon mogućih e, struka u okviru medicine e, pa onda bio sam odličan đak pa su najbolji đaci išli na medicinu ja sam uvijek volio imati konkurenciju oko sebe nikad nisam volio biti u nekakvom društvu koje nije bilo kompetitivno, iako nikad nisam imao nekakve karijerističke aspiracije, ali volio sam biti u jakoj sredini, u jakoj intelektualnoj sredini, među ljudima koji mnogo rade, koji se natječu na jedan pozitivan način i zato sam odabrao medicinu. Osim toga, bio sam <laughs> inficiran virusom medicine, jer su moji roditelji oboje bili liječnici, sveučilišni profesori, i u našoj kući se stalno pisalo, čitalo, razgovaralo o medicini, razgovaralo o pacijentima, o problemima. Tako da sam ja zapravo tu profesiju sisao s majčinim lijekom i odrastao sam u takvom okružju. Tako da je zapravo medicina, još prije nego što sam postao student medicine, bila dio mojeg identiteta. Šest godina ste bili dekan na medicinskom fakultetu. Što je to specifično u radu sa mladim ljudima? Koliko vas je taj dio posla zapravo ispunjavao? Koje su to poruke, da. nešto ste već i rekli, ali interesantno je. Možete li prepoznat već na prvoj i drugoj godini nekoga ko će biti predani liječnik ili možete nekome reći, gle, bez obzira što si se upisao, nije to za tebe. Možete li na taj način kvalificirati? Ja imam sreću što stalno radim s mladim ljudima jer sam profesor na medicinskom fakultetu. I to što sam bio dekan mi je onda dalo jednu širu sliku o fakultetu kao cijelini. Pa sam upravo tako mogao pratiti studente od prve godine do šeste godine. I da, kad kada doista na studiju medicine zalutaju neki ljudi. I to koji? Recimo, zalutaju oni koji su isključivo prirodoslovci i koje medicina zanima isključivo intelektualno, a nemaju u sebi ovaj humanistički aspekt. I oni će čitav život zapravo biti za njega zakinuti i oni nikad neće biti do kraja dobri liječnici jer će im nedostajati empatija, razumijevanje ljudi i to je jedan dio ljudi koji su pogrešno odabrali medicinu. Drugi dio su oni koji su odabrali medicinu iz jednog nekritičnog samaritanstva. To su oni koji su spremni izgorjeti unutar prvih jednu, dvije, tri godine u medicini i koji neće onda uspjeti kao doktori izdržati ono što se od njih očekuje. E sad, studij medicine je takav da one koje smo mi primili na studij uspijemo obrazovati i odgojiti tako da svi budu dobri doktori. Dakle, oni koji imaju manjak empatije i netalentiranost za komunikaciju, da ih mi to naučimo. To se može do jedne određene mjere za one koji su manje zainteresirani za učenje, znanost i tako dalje, da ih na to prisilimo i da ih na neki način pridobijemo zato, jer doktor ne može biti samo humanist i čovjek koji su osjeća, nego doktor mora biti onaj koji jako mnogo zna, koji jako mnogo uči, koji jako mnogo razumije i koji u najtežim situacijama može zadržati hladnu glavu, koji može donositi odluke razumno, kojem se neće tresti ruka u odsudnim trenucima. I, dakle, odgojna uloga studija medicine je nevjerojatno velika. Koliko, uh, recimo, studenta koji upiše i dovrši? Uh, gotovo svi. Dakle, za razliku od ostalih studija, od ostalih fakulteta na medicini uh -huh. smo od uvijek imali uh, takvo pravilo da kada je netko primljen na medicinu, a to su uglavnom super odlični učenici koji su položili odličnu maturu i koji su položili naš prijamni eliminacijski ispit, da su to jako kvalitetni mladi ljudi i da njima moramo omogućiti, olakšati, da ih moramo potaknuti da oni završe taj studij. I ako se tako prema njima odnosite, onda oni uspijevaju jer su oni vrlo sposobni, studij je težak, ali oni moraju osjećati nekakvu sigurnost, moraju osjećati da smo mi njima prijatelji, da smo mi njihovi učitelji koji žele da on jednog dana nas nadmaše. To je, dakle, vrhunsko, vrhovno pravilo svakog pedagoga koje se danas možda malo i zanemaruje. Dakle, najveći naš uspjeh je da nas, naši učitelji, nadmaše. I ako ćete tako se odnositi prema studentima, onda će vjerojatno oni to prepoznati i bit će rezultata. Ali cilj je, dakle, da svi koji dobiju diplomu doktora medicine, da svi budu dobri. Da ne bude onih, bezosjećajnih, beskrupuloznih. Ako su oni bili, onda to treba u njih suzbiti odgojem uh -huh. na, na, za vrijeme studija i da ne bude onih koji će ignorirati uh, imperativ uh, praćenja znanosti, cijeloživotnog učenja, toga da mi zapravo sve što u medicini poduzimamo, poduzimamo na temelju znanstveno provjerenih spoznaja i da mi te spoznaje trebamo pratiti, razumijeti i primjenjivati u kliničkoj praksi. Liječnici koji su diplomirali u Hrvatskoj su i u svijetu afirmirani, imamo neke koji su praktički u vrhu svjetske uh -huh. medicine, što u javnom zdravstvu recimo Igor Rudan ili dakle. u kardiologiji vaš kolega mihaljević uh -huh. na Clevelandu. Vi ste također vrhunski stručnjak. Jeste li vi ikad sami osobno razmišljali o odlasku ili bilo ponuda? <laughs> bilo je ponuda, da, bilo je ponuda. Bilo je nekoliko vrlo ozbiljnih ponuda. Um, Najuzbiljna ponuda je bila 96. ili sedme godine da ostanem raditi u klinici eppendorf u Hamburgu koja je bila tada još uvijek jest jedna od najmodernijih, najbogatijih kardioloških klinika u Europi. Uh, I sad opet možda zvuči patetično, ali to je bila 97. godina, Hrvatska nakon rata. Ja sam se tamo, ja tamo proveo određeno vrijeme na stipendiji i zaključio sam da bi bilo nemoralno sad tako otići i raditi negdje drugdje. Ne osuđujem nikoga je to učinio. razumijem svakoga, ali tako kao to je bio neki moj životni moto da e, pokušam ovdje napraviti najbolje što mogu i da pokušam odavde možda biti donekle prepoznat u svijetu i da mogu pripomoći afirmaciji hrvatske medicine i Hrvatske. Dobro, to ste i uspjeli član ste mnogih svjetskih i evropskih asocijacija kardioloških, čak ste i na vrhu tih asocijacija. Koja je poruka, recimo, mladim liječnicima koji sada možda ovo gledaju, pa i pacijentima koji strepe, hoće li biti sutra neko da ih liječi, jer zaista smo svjedoci tog fenomena odlaženja. Je li sve samo na tom nekoj moralnoj obavezi ili društvo, u cjelini mora na neki način dati svoj feedback tim ljudima koji liječe u hrvatskoj ja bih rekao da kao prvo trebamo se nadići trebamo nadići svaki negativizam negativizma u društvu ima mnogo čak ja bih rekao da se on potencira kad ja uspoređujem početak svoje karijere i sada onda mogu reći da je sada više struko bolje. Dakle, mi smo se 90. godina jako mučili, jako trudili i bili smo jako frustrirani jer mnogo toga što se tada obavljalo u svijetu ni zbog materijalnih okolnosti jednostavno nismo mogli. I teško je bilo raditi i opstati u takvom sustavu. Danas vi zapravo u Hrvatskoj možete, ako želite, raditi sve što se radi i vani u bogatom razvijenom svijetu, govorimo o medicini, naravno da je to teže, naravno da kad kad morate ploviti protiv struje, da morate biti čvrsti, da se morate kad kad boriti za mnoge stvari, za mnoga unaprijeđenja i tako dalje. Nije da vam dolazi to samo po sebi i da ako hoćeš raditi onda ti je nebo granica, kao što sam ja recimo 1997. i 1996. godine to osjetio u Hamburgu. Ne, još uvijek nije tako. Dakle, mi se moramo boriti za napredak svoje struke ali se to može i, i taj plov protiv struje kadkada nije za odbaciti čini vas čvršćim i ono što ste postigli uh, vam čini uh, slađim jer je to postignuto na jedan malo teži način ali imate osjećaj da ste u to utkali sebe više nego netko tko je dobio sve na planju tako da ne bih rekao da imamo puno mjesta za negativizam jedino čega se malo pribojavam o tome u zadnje vrijeme razgovaram s mnogim ljudima da možda za deset godina ne budemo ovo sada vrijeme prizivali i sjećali se njega kao nekog zlatnog doba. Bojim se, nije tako loše kao što se piše i nije tako loše kao što se govori. I liječnici bi trebali biti smjerni, oni bi trebali biti svjesni da su odabrali nešto što mora biti dio njihovog identiteta, to je njihova profesija, to je njihov poziv i ne bi se trebali možda opterećivati nekim dnevnim trzavicama i nekim dnevnim problemima koji će se riješiti, nego bi trebali biti fokusirani na sebe, na svoju edukaciju i na to da daju najbolje od sebe. Svakom pojedinom pacijentu, svim svojim pacijentima ili ako se bavite javnim zdravstvom, onda dakle medicini kao takvoj i na taj način ćete osjetiti onda pravo zadovoljstvo i onda mnogi problemi oko vas vas neće zapravo moriti jer ćete naći nekakav svoj mir, svoje zadovoljstvo i bit ćete ispunjeni. Tako da mislim da je dosta s negativizmom. Evo, profesor Miličiću, neka bude tako, dosta negativizma i više možda e, samo pouzdanja i, i vjere u, u izvor te profesije i u humanost tog poziva. Mm -hmm. Ali evo, vidjet ćemo kako će se dalje razvijati situacija u hrvatskom zdravstvu. Nadi da nas neće masovno napuštati liječnici, nego da će biti onih koji će i ostajati i karijere raditi u Hrvatskoj. Hvala vam na gostovanju u emisiji Svom Avala. filmu. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio akademik Davor Miličić. Budite s nama ponovno utorak u isto vrijeme. Lijep pozdrav!